nastaviti na ovim temama raditi kao i do sada, koji će oblik biti djelovanja, to u ovom trenutku naravno ne možemo reći, ali isto tako znamo u kakvom lošem stanju je hrvatsko društvo i da itekako trebamo brzo djelovati, to ćemo i učiniti. Što se tiče mandata, treba isto tako naglasiti da mentalni sklop hrvatskih političara jest da smatraju hrvatsku državu svojim vlasništvom, pa tako i neki političari smatraju mandate svojim vlasništvom. Mandati su vlasništvo hrvatskog naroda, hrvatskih građana, birača. I kada se ide imputirati da kolega Vrkljan je imao glasova koliko je imao, mogu samo podsjetiti još jedan put na kampanju koju je vodio, da se glasuje za predsjednika Škoru iz političkih razloga pokazivanja snage, ali je on isto tako osnivač te stranke, tako da je njegov mandat jednako vrijedan kao i moj. A ja sam zajedno sa svojim prijateljima i suradnicima itekako radila na svojoj kampanji i kroz taj rad u kampanji sam i osvojila preferencijalno najviše glasova i izravno ušla u Sabor. Dakle, naša dva mandata su jednako vrijedna, jednako legitimna. Isto tako se provlači govor o novcu. Da sam gledala novac i materijalnu stranu, mogla sam poput kolege Zlatka Hasanbegovića na početku mandata osnovati svoju stranku i tih 30.000 kuna koliko mjesečno saborski zastupnik dobiva za svoj politički rad, dobiti za sebe. Ja to nisam napravila. Ja sam tu dokazala svoj iskreni pristup. Istini za volju, nisam znala za deficitarne ove probleme u Domovinskom pokretu, iskreno sam pristupila i potpisala, tako da će taj novac mojom voljom i odlukom, i smatram da je to korektno i jedino moralno ispravno, sve ove 4 godine ići u Domovinskom pokretu. Politički program koji je sažet u nacrtu programskih načela, koji su nažalost očigledno postali dokument raskola sa Domovinskim pokretom, sažima našu političku usmjerenost, naš politički rad, djelovanje do sada i ako Bog da i u buduće. Uvjerena sam da na toj platformi ne samo da postoje ljudi iz Domovinskog pokreta, nego daleko šire koji idu u tom smjeru. Jer znate, korupcija ne zna lijevo, desno. Borba protiv korupcije je borba za univerzalnu vrijednost za kojom onda slijedi vladavina prava, a koja je preduvjet za uređeno društvo. I to je većini hrvatskih građana u interesu. Jedini kojima to nije u interesu su korumpirane političke elite i one metastaze koje od toga žele profitirati. Tako da sam uvjerena da će to biti jedna puno šira politička platforma, ali stvarno je preuranjeno govoriti o bilo čemu takvoga. Dogodilo se prekjučer, jučer je bio blagdan, tako da evo, idemo vidjeti kako će se stvari razvijati, ali i kroz dosadašnji saborski rad, to mogu posvjedočiti mnogi kolege u Saboru, baš na ovim temama smo se nalazili sa svih različitih političkih ideoloških pozicija. Dakle, tu kada je bila riječ o vladavini prava, tu kada je bila riječ korupcijska afera Krš-Pađene, tu kada je bila riječ što se događa sa Ovršnim zakonom, dolazili su razni ljudi iz raznih političkih stranaka, raznih ideoloških predznaka i gurali u isti smjer. Znači, to su ljudi koji su neopterećeni vezano s korupciju. Oni imaju svoju ideologiju, Bogu hvala, svatko ima svoju osobnost, opredjeljenje. Ali ovo su nuklearni problemi Hrvatske. I na to valja upozoravati. I to jedino ide na štetu političkim sadašnjim elitama, a na korist hrvatskim građanima. Zato sam uvjerena da je ovo pravi put. Dojam koji ste vi stekli je vaš dojam, imate pravo na njega. Ja sam rekla što sam rekla i pisano ću vam svima to ako želite i dostaviti. Nezahvalno je govoriti što će se sutra dogoditi i u kojem će smjeru Domovinski pokret ići. Ja sam i prije početka ove godine, koncem prošle godine, upozoravala na to da je hrvatska povijest prepuna priča i propalih pokušaja koji su uvijek imali istu jednu značajku, a to je da su bile prodane elite. Nije na čast Domovinskog pokreta ni statut kako je napisan. To me ljudi upozoravaju na terenu. Ali ja se nisam bavila Domovinskim pokretom jer sam nezavisna zastupnica. Tako da ja neću govoriti o tuđem uređenju stana. To je njihov stan. Ali isto tako sam jasno pristupila tom klubu i toj listi uvjerena da je to ta politika koju zajednički guramo. Ali isto tako, uz veliko obećanje sa strane vodstva Domovinskog pokreta da će se u kampanji imati imperativ zajedništva. Dakle, govoriti o primjerima možemo, ukoliko su oni bili javni, znači da je bilo više od 3 osobe nazočno, uvijek sam zato da se o tome govori, jer kao što sam malo prije rekla, znači hrvatski građani, biračko tijelo ima pravo na to znati. Jel? Što se tiče konkretno slučaja Peđe Grbina i Uljanika,
Pripremila sam slobodni govor. Imala sam ga na umu održati i 4 dana se znalo u klubu o čemu ću govoriti. Da bi sat, dva prije toga bila obavještena putem predsjednika kluba da vodstvo stranke kaže da ne govorim o tome, zato što treba njegovati dobre odnose s SDP-om. Konkretno vezano uz Uljanik, zna se, javno je otvoreno lobirao Peđa Grbin da se da državno jamstvo u iznosu od 720 milijuna kuna tada toj državnoj tvrtci koja je bila već na koljenima zato što je bila podlegna, nažalost, ogromnoj korupciji, pljački te tvrtke, a isto tako očito je morao djelovati po nalogu komunističkog tog vodstva te tvrtke u kojem je među ostalim i šogor maršala Broza. Tako da je ta priča vrlo transparentna, ali o njoj se šuti.